Dragi najdraži moji, assalamu alejk i lijep pozdrav svim ljudima širom svijeta. U moje ime i u ime produkcije Avas na kome će se naći ovaj videozapis, želim svim ljudima islamske vjeroispovijesti nama nadolazeći Bajram da čestitam uz poruku Bajram Šerif Mubarakulsum, da ga u zdravlju i rahatluku provedemo sa svojim najmilijim. Lijep selam za sve vas od srca Šeki Bihorec.